Bok, ja sam Elizabeta, učenica obrtničke škole Požega, smjer turističko-hotelerski komercijalist. Zajedno s drugim učenicima naše škole osmislili smo projekt Biciklom u avanture. Kroz ovaj projekt želimo predstaviti cikloturizam u Požeško-slavonskoj županiji, koji će vas provesti kroz jednu lijepu turističku priču gdje ćete osim ugodne vožnje na biciklu vidjeti ljepote prirode, okusiti naše gastronomske ponude i steći zdrave navike života. Brdski biciklisti, rekreativni biciklisti, cestovni biciklisti, sve grupe biciklista dobrodošli su u avanture naše Zlatne doline.